nekoliko tema od kojih je dominantna tema bila obnova, prvenstveno područje grada Zagreba, Zagrebačke županije i Krapinsko-zagorske županije. Dotaknuli smo se malo i Karlovca, Karlovačke, Banovine, odnosno Sisačko-moslavačke županije, ali ono što je činjenica, dakle, nekoliko frontova na kojima se u ovom trenutku otvaraju natječaji, a svjedoci ste i danas, početka onoga što smo jedno vrijeme najavljivali, dakle, sjetit ću vas možda ne zadnje, ali jedne od mojih tiskovnih konferencija, rekli smo konkretni proces i prvi bageri kreću sredinom 6. mjeseca. Koji dan prije, dakle sredina 6. mjeseca je blizu, na tri lokacije ovdje na prostoru grada Zagreba, bageri su na terenu, ruše se objekti, 36 odluka upućeno je prema fondu, do kraja ovog tjedna biti će ih još 18, 169 odluka koliko je zaprimljeno na ministarstvu u segmentu uklanjanja objekata je u punoj fazi skupljanja, prikupljanja dokumentacije, ali moram reći i rješavanja imovinsko-pravnih i odnosa identifikacije uopće akata temeljem koji su se ti objekti i projekti gradili. Dakle, u ovom trenutku s današnjim danom preko 200 zaključaka prema javnopravnim tijelima u segmentu rješavanja imovinsko-pravnih odnosa i preko 400 zaključaka koje je ministarstvo uputilo također prema javnopravnim tijelima u segmentu rješavanja ili legalizacije objekata za koje postoji potreba, odnosno siguran sam biti će odluka da li za uklanjanje i izgradnju novih objekata ili konstrukcijsko djelomično kroz te zahtjeve i cjelovitu obnovu. Ono čega smo se dotaknuli, a ono što je vrlo bitno i za grad Zagreb kao provedbenog tijela u realizaciji Fonda solidarnosti, sjetit ću vas da smo 5,1 milijardu dobili na poziciji državnog proračuna. Grad Zagreb sa svojih 11 projekata pred samim ugovaranjem iznosa od preko 1,3 milijarde kuna participira u ukupnom broju pristiglih projekata kroz javne pozive kojih je trenutno 296, negdje od preko 7,7 milijardi kuna angažiranih sredstava i ugovorena 96 projekta iznosa od preko 2,7 milijardi. Imao sam prilike kratko danas i gradonačelnika upoznati sa inicijativom broj 6 unutar nacionalnog programa oporavka i otpornosti, dakle dodatnih 5,9 milijardi koje će nam biti na raspolaganju za obnovu ne samo grada Zagreba, već i potresom porušene i oštećene Banovine, ali suradnja, dogovor, dnevna korespondencija, a prvenstveno sa ljudima koji su struka, a poštovani gradonačelniče, vaš zamjenik to sigurno je, s time sam imao prilike surađivati u pripremi i zakonodavnog okvira i podzakonskih akata, tako da njemu ovo područje i ova tematika nije novost, dakle ne treba dodatnog vremena za bilo kakvo upoznavanje. Naš prvi operativni sastanak koji je sazvan u utorak imat će tematiku stvaranja, odnosno izrade programa zbrinjavanja ne samo građevinskog, već i inih drugih vrsta otpada, jer postojeća privremena odlagališta su puna, dakle morat ćemo naći neke nove modele. I od utorka krećemo u jednu operativnu suradnju, nadam se koja će u ovu dinamiku unijeti novu energiju i ovu dinamiku drastično ubrzati. I sa dvojicom ministara i naravno sa zamjenicima gradonačelnika i zamjenikom gradonačelnika. Što se tiče financija, dogovorili smo isto tako zapravo da se čujemo i ostajemo po takvom dnevnoj razini, pričali smo o nekim konkretnim rješenjima, tako da smo tu zapravo jako optimistični i nekako ćemo nastaviti tu dobru suradnju. Što se tiče obnove, posebice smo pričali upravo o Fondu solidarnosti i natječajima koji su trenutno u tijeku. Što se tiče grada Zagreba, posebice vezano za prometnu infrastrukturu i vezano za odgoj obrazovne ustanove, ti natječaji idu dobro, već imamo i dosta projekata koji su već nekako pred fazom ugovaranja. Imamo i taj rok da taj novac na neki način i apsorbiramo i potrošimo, tako da vjerujemo da će to ići sve u dobrom tijeku. Kao što je već rečeno, utorak je najavljen radni sastanak, kolega Korlajet će voditi nekako i koordinirati gradska upravna tijela što se tiče obnove u gradu Zagrebu.
znači zajedno sa svim drugim gradskim uredima, a puno je gradskih ureda uključeno u to. Međutim, isto tako ćemo na ovom prvom sastanku utoraka malo detaljnije ući od ovih tema vezano za, konkretno za građevinski otpad, koji je isto tako jedna od tih gorućih tema koje moramo rješavati. Znači, ovo su samo neke od teme zapravo koje smo dotaknuli, a bilo ih je doista puno, gdje je jednostavno nužna suradnja između grada i države i sudeći prema ovom sastanku koji je samo prvi u nizu, očekujemo doista jednu dobru suradnju. Mi smo novo izabrana vlast u gradu Zagrebu, tako da ćemo unijeti jednu novu energiju, jednu novu dinamiku, pa i dinamiku obnove, ali isto tako jednu energiju dobru, konstruktivnu u suradnju između države i grada. Partner da se stvari ubrzaju, a posebice u ovom aspektu na koji mi možemo dosta utjecati, jer to je zapravo ispunjavanje zahtjeva za obnovu. Od strane znači, suvlasnika više stambenih zgrada i drugih zgrada ili vlasnika obiteljskih kuća. Znate da je tu dosta zapravo građana još uvijek nije niti podnijelo zahtjev i mi tu doista možemo pomoći oko toga da to bude brže, da to bude kvalitetniji zahtjevi, pa će onda biti i brže odluke i sa tako u Ministarstvu graditeljstva. Dakle, kad bi netko bio zainteresiran čuti ili na stol staviti sve one pripreme koje su bile nužno potrebite da bismo došli ne samo do ovih prvih realizacija uklanjanja objekata, već do pravila ponašanja u projektiranju i gradnji zamjenskih objekata, do novih pravila ponašanja u segmentu konstrukcijske obnove za koju sam ili za koji sam nekako lopticu prebacio na struku. Dakle, niti jedan dokument kao stručna podloga i izradi ovog drugog, odnosno dodatka programu mjera, nije rađen na političkoj osnovi. I zamjenik gradonačelnika bio je dio tima koji je kreator ili izrađivač jedne publikacije koja u ovom trenutku prerasta polako u udžbenik na Arhitektonskom fakultetu. Imamo jedan materijal od preko 1600 stranica sublimiranog znanja u uputama projektantima kako će projektirati, odnosno kako će izvoditi konstrukcijsku, odnosno cjelovitu obnovu. Dakle, nakon 22.3. u Hrvatskoj ništa više nije isto. Angažirati dovoljni kontingent novca koji bismo kroz neovisnog revizora mogli nakon izrade revizijskog izvješća bez bilo kakve strepnje da ćemo i koji euro ili kunu moraju vraćati prema Briselu, biti sigurni da smo se tog problema riješili. Dakle, svi oni koji su nezadovoljni dinamikom imaju pravo za to kritizirati, imaju pravo isto tako i postavljati pitanja. Ali kao što sam od prvog dana uz formiranje tehničkog savjeta, kao što sam od prvog dana uz angažman 4 strukovne komore i 4 fakulteta započeo raditi ovaj posao, ne odustajem od činjenice i namjere bez stručne podloge donositi bilo kakvo političko rješenje. Radnje između grada Zagreba i države, konkretno i na obnovi, na ovom radnom sastanku utorak, mi ćemo doista biti pravi partner u tom smislu. I evo mogu reći isto tako da nažalost neki broj objekata još nije niti prošao zapravo ovaj brzinski statički pregled u gradu Zagrebu. Znači čak i to se nije završilo, što se tiče, a to je trebao zapravo grad Zagreb napraviti, to ćemo napraviti u najkraćem mogućem roku. Isto tako, dosta objekata je napravljeno što se tiče financijskog pregleda štete prema zakonu o elementarnim nepogodama, kako bi se to isplatilo, to je mali iznos, ali tu je napravljen veliki broj, zapravo više od 8000 zgrada je tako pregledano. To su podaci isto koje smo ustupili zapravo i Fondu za obnovu i drugima, jer imaju puno detaljnije zapravo informacije onda o stanju štete i stanje tih objekata. Tako da u tom smislu, s obzirom i na Fond solidarnosti koji nam je sada svima isto tako prioritet što se tiče obnove javnih zgrada, vjerujem da će doista sada se dinamika obnove i što se tiče privatnih i što se tiče javnih zgrada puno ubrzati.